Gdje postojimo prije rođenja? Kamo odlazimo poslije smrti? Nestajemo li tek poput balona sapunice? Ili se možda vraćamo u neko bezvremeno stanje koje si ne možemo niti predočiti tu gdje smo sada? Drugim riječima, jesu li možda sve ovo oko nas tek zidovi od magle? Upravo tako je Dražen Jerabek nazvao svoju knjigu, neku vrst hrvatske inačice slavne knjige Raymonda Moodya Život poslije života, koja se bavila iskustvima tik do smrti. Osim što sadrži opsežan prikaz hrvatskih iskustava tik do smrti, knjiga Zidovi od magle bavi se i raspravom o etičnosti transplantacije, ali najviše od svega, nesporazumima i posljedicama tabuiziranja pojma smrti. Jer, složit ćete se, smrt je jedan od najvažnijih događaja u našem životu. Pa ipak, volimo se praviti da ne postoji, kao što je slučaj i s puno drugih stvari koje možete sresti samo ovdje, na rubu znanosti. Imam za vas lošu vijest. Još smo živi. Dražen Jerabek, autor je knjige Zidovi od magle. Kakvi su to zidovi, kakva je to magla? To smo da saznamo. Dobro večer. Dobro večer, Kraš. Zašto ste se počeli baviti tematikom smrti, o čemu se naime radi u knjizi Zidovi od magle? Da, mogao bih reći da sam možda to planirao, a možda to neko drugi isplanirao da se bavim time. Pa evo sad, obzirom da sam autor knjige, ja sam zapravo nekako negdje u uvodu i pisao o tome zašto sam se počeo baviti tom tematikom. Imao sam naime takva iskustva, iskustva umiranja, iskustva ranjenih osoba, iskustvo zapravo smrti jedne djevojčice koja je na mene zapravo ostavila jako velik utisak. I od onda sam se kao dijete od 13 godina počeo pitati neke stvari, zapravo o smislu života i smrti. I nekako, vjerojatno, kako sam se time počeo baviti, razmišljati, uočavao sam stvari, uočavao sam pojave, razmišljao sam o tome kamo ljudi odlaze, kad ih se zakopa, hoću li ja isto i kako ću zapravo završiti skončati ovaj život. Tako da je zapravo krug bio zavrten. Kada ste nešto malo narasli, počeli se baviti nečim što je meni osobno vrlo nelagodna djelatnost, a vjerojatno je svima, jer svi osjećaju nekakvu vrst krivnje kad se nađu pokraj onih kojima teže od njih. Poslije se dobrovoljac u hospicijima. Što zapravo ste tamo počeli zaključivati, promišljati, gledati po pitanju smrti, odnosa prema smrti, prirodi smrti? Da, ja do prije par godina, pa sad već ima podosta godina, nisam ni čuo, niti znao za hospicij uopće. Možda da kažem što je hospicij. Bilo bi dobro. Zapravo, hospicij je ustanova koja, ili zajednica ljudi koja pomažu umirućima. On je postojao u povijesti kad se hodočastilo u svetu zemlju u Jeruzalem i na putu hodočasnici su bili bolesni, iscrpljeni, neki su umirali i onda im se pružala skrb, pomoć. Zapravo hospicij, odnosno palijativna skrb, od riječi, kanadske riječi palium, odnosno riječi palium kanadskog podrijekla, koji znači ogrtač, koji štiti od sunca, od zime, prvi put je osnovan u sredinom prošlog stoljeća. Njegovateljica Cicely Saunders u Londonu, ona je bila i socijalni radnik u zdravstvu, osnovala prve centre hospicija, odnosno palijativne skrbi. I tako je zapravo sama ta ideja zaživjela, dakle, unutar nekakvih krugova, institucija, naravno u okviru zdravstvene skrbi. Dakle, ja sam prije 9 godina čuo za hospicij i kad sam čuo čime se oni bavi, ja sam već bio u školi, odnosno u bolnici i radio na odjelima koji su u ovoj knjizi opisan, dakle, na hematološkom, onkološkom odjelu sa djecom koja su umirala, odnosno liječila se od takozvanih teških bolesti. Kako su bila vaša iskustva s obzirom da je tad nastala jezgra i knjige o kojoj danas pričamo, drugim riječima neka vrsta spoznaje o mjestu i interpretaciji ili odsustvu iste smrti u našem društvu? Da. Interesantno je možda samo da kažem priča. Ja sam sa 17 godina dobio knjigu Raymonda Moodya Život poslije života, koja me stresla i to je onaj uslika. Pa to je to.
to je nešto što mene zanima, nekako prema čemu bi usmjerio svoj tadašnji način razmišljanja života, istraživanja. I razmišljao sam, kad sam studirao, da napravim zapravo jedan rad gdje bih razgovarao sa djecom. Budući da sam likovnjak, bio sam na likovnoj akademiji, imao sam taj edukativni, odnosno pedagoški smjer. Ideja je bila da radim sa djecom koja su imala iskustvo kliničke smrti, preko crteža da saznam i da počnem pričati o tome, da nekako dođem do nekakvih informacija i da ih doživim. Naravno, u to vrijeme suludo je bilo razmišljati da bi me iko pustio u bolnicu, da bi ja sa djecom po tom pitanju nešto radio. Međutim, godinama nakon toga kad sam se zaposlio u osnovnoj školi, otvorila se mogućnost da baš dođem na takav odjel. Dakle, ja nisam niti pretpostavku imao o čemu bi se tu moglo raditi, kakva vrst bolesti ili slučaja bi tu bilo. Interesantno je da sam na tom odjelu zapravo počeo kontaktirati s ljudima koji su to doživljavali, sa djecom koja su doživljavala umiranje ne samo vlastito, nego i svog prijatelja, prijateljice. Tada sam shvatio da je smrt na takvim odjelima gdje se svakodnevno ona zbiva tabu, o njoj se ne priča, ne govori. I zapravo je razlog nekako bio i nastanku te knjige više vanjski poticaj, premda sam ja radio u tom usmjerenju, ali više vanjski poticaj da napišem takvo jedno iskustvo. I vodio sam dakako dnevnik koji je sam temelj, odnosno nekakav temelj za tu knjigu bio. Kakav je odnos prema smrti danas na mjestima gdje borave umirući? I da se uopće spominje? Dan danas vlada tabu. Tabu zapravo je neumješnost ljudi da se odnose zapravo kako bi se trebalo odnositi prema nekom ko umire. Ja nisam prvi put u ovom studiju i ne govorim prvi put o toj temi. Zapravo svi umiremo, to sam već imao prilike reći. I taj proces koji mi ne vidimo zapravo, najizrazitiji je na takvim odjelima gdje su djeca izravno zapravo suočena sa vlastitim smrtnošću, odnosno sa umiranjem. Zato što su dijagnoze tamo prilično teške i zna se ako je moj prijatelj koji je od slične bolesti se liječi umro, dakle to se meni isto može desiti. Tabu je, ne govori se o umiranju, ne govori se o smrti, ne govori se o tome što proživljava dijete kad se suoči sa takvim. Znači to je nešto što prešutno prisutno je, ali se na neki način... Nažalost, još uvijek. I osjetio sam kad sam dobio mogućnost da pišem zapravo knjizi, takvu vrst knjige, da je to možda nekakva otkočnica ili kako bih rekao, nešto što će potaknuti da se o tome više razgovara. Ona je po sebi samo, kao što smrt, kao pojam, intrigantna. Intrigantna je zato što ljudi ne razmišljaju o tome. Što je zapravo paradoks, jer smo okruženi umiranjem, ubojstvima, politikom, ratovanjima, bolestima i tako dalje, a da se o tome ne razmišlja. Dakako da ne treba živjeti u nekom sad strahu i ti zidovi od magle, zapravo magla predstavlja te predrasude koje mi imamo. U povijesti, možemo to tako nazvati, približavanja ili osvještavanja smrti na zapadu, ulog imala liječnica koju ste spomenuli u knjizi, koja je imala i zanimljiva vlastita iskustva. Kako ona pridonjela skidanju tabua, iako i da li uopće uspjela, i ko je uopće ona? Da, pa zanimljivo, liječnica o kojoj riječ, Elizabeth Kübler-Ross, koja je kao liječnik zapravo počela raditi sa umirućima, sa pacijentima koji su u terminalnoj fazi, dakle u fazi koja zapravo prethodi smrti. I ona je napisala već onaj klasik Razgovori s umirućima, gdje se zapravo prepoznaju faze neprihvaćanja, odnosno prihvaćanja vlastite smrti u procesu kod bolesti, umiranja. Ona je dakle kao liječnik, dakle neko ko je sa te strane i educiran i prvi put, pretpostavljam, ona je imala također poteškoće kao i danas neki liječnici koji su senzibilizirani za razgovor sa pacijentima na tu temu. Najčešće se dešava, nije to slučaj svuda, ali najčešće se dešava da liječnik radi svoj posao, a da to možda ostavi svećeniku, dakle taj dio, da razgovara sa pacijentom koji umire. I svrha tih hospicija, odnosno centara, je da se upravo omogući da ljudi koji su educirani ili imaju senzibiliteta da rade sa takvim osobama, sa umirućima, im se posvete. Dakle, to vrijeme je izuzetno bitno. Ti si na početku rekao da je to izuzetno važno, zapravo smrt kao i rođenje. Na koji način je
Elizabeth Kübler-Ross napravila nekakav pomak. U kom smislu su se urle promjene prema odnošenju s umirućima? I u ostalom imala je sama vrlo zanimljivo, usudio bih se reći, paranormalno iskustvo koje je vjerojatno dodatno potvrdilo. Kakvo je ono bilo? Da, u knjizi koja je prije nekoliko godina izašla pod nazivom Pozdravi s neba, autora Judy i Bill Guggenheim, oni su zapravo bili njeni, doktorice Ross, kako bih rekao, učenici, odnosno polaznici tečaja, radionice gdje se zapravo radilo na tome kako komunicirati, kako raditi sa umirućima. Ona sama imala jednu pacijenticu za koju nije znala da je u međuvremenu umrla. Dakle, izgubila je kontakt nekih godinu dana i da bi srela tu pacijenticu u određenim okolnostima, s njom razgovarala dok je kretala prema svom uredu. Dakle, ne znajući da je ona umrla, ona je s njom pričala, razgovarala i u uredu je ona rekla da je zapravo ona otišla. I rekla je, kako je to moguće, možeš nekakav dokaz za to dati. I napisala je, ta pacijentica je napisala nešto na papir, nekakvu poruku, ja se sad detalja trenutno ne mogu sjetiti, i otišla. Izašla iz ureda, u tom trenutku kad je ona zatvorila vrata, Elizabeth je otvorila vrata, pogledala niz dugačak hodnik, nije vidjela nikoga. I opet je dobila potvrdu, dakle, kasnije da je ona umrla prije nekih par mjeseci, ne znam. Jel? Dakle, ona je, to ja sam prvi put čuo, uopće, kad sam pročitao tu knjigu, to iskustvo njeno, što je opet još jedan, recimo, paranormalan, odnosno jedan značajan podatak za nekog koji je educiran da, možda čak i da bude skeptičan, dakle, znanstveno nekakve potvrde ima. Međutim, to iskustvo je jako bitno za nju bilo samo. Jel? I potvrdilo je neke njene pretpostavke o tome da se život nastavlja. Dakle, da ta komunikacija je moguća iz te druge strane. U biti se smrt nastavlja, mogli bismo reći. Pa ja bih rekao život. Da. Ja bih rekao život. To je samo stvar semantike. Nema tu velike razlike možda. Spomenuli ste par Guggenheim koji su bili na radionicama kod doktorice Kübler-Ross. S kakvim su zaključcima i s kakvim idejama oni otišli od nje? Pa sad teško mi je reći, ja sam pročitao njihov rezultat njihovog rada, zapravo sakupljena izvješća ljudi, obitelji koji su izgubili nekog svog bližnjeg, kojim se, dakle, tim obiteljima se taj član obitelji javio nakon smrti. To su spontane objave, mogao bih reći, dakle, ništa u nekakvim namjerno izazvanim uvjetima, okolnostima ili tehnikama, dakle, bilo putem snova, bilo ovako kao što se doktorici Ross desilo, dakle, izravan kontakt, čak i fizički kontakt, što su oni podijelili, dakle, nekakve kategorije, a do tih podataka došli su preko udruga raznih roditelja, obitelji, ne znam, udruga roditelja protiv pijanih vozača ili roditelji koji su izgubili svoju djecu zbog suicida. Dakle, sakupljena izvješća koja jako puno kad se pročita knjiga, zapravo jako puno možemo vidjeti, iščitati čak i neku stranu informacija s druge strane. Kako ti umirući su doživjeli svoju vlastitu smrt i koji je smisao njihovog života ili njihovog kraja bio. A to su prenosili, dakle, svojim članovima obitelji. Dobro, u svakom slučaju istraživati posao nije najlakši posao na svijetu, no ne manjka mu egzotičnosti, njime su se bavili i znanstvenici, i mistici, i liječnici, i sasvim obični ljudi koji su se na ovaj ili onaj način susreli sa smrću. I kad se sve to stavi na hrpu, kao što je to napravio Giuliano Marinković u prilogu koji slijedi, pomalo se zidovi od magle razmiču. Jedno od najstarijih filozofskih razmišljanja veže se uz misterij smrti. Označava li prestanak rada naših bioloških funkcija i konačni prestanak postojanja naše svijesti? Pitanje je koje postavljamo od samih početaka svoje vrste. Interpretacije o životu nakon života pronalazimo u mnogim kulturama i religijama. Ta dvojba proizlazi iz naše kolektivne znatiželje i straha. Mislim da je zapravo najveća stvar da se čovjek prestane bojati smrti. Onog momenta kad se prestanemo bojati smrti, da se prestanemo bojati života. A isto tako, čovjek koji se nije bojao života neće se bojati ni smrti. Postoje različite vrste disciplina i istraživanja koje istražuju mnoge zagonetke u ovom području.
Poznati fenomen iskustava bliskih smrti sastoji se od svjedočanstava ljudi koji su dotaknuli prvu granicu između života i smrti. Pitao sam 50 pacijenata koji su doživjeli kliničku smrt, sjećaju li se čega što se događalo u tim trenucima. 12 ih je odgovorilo potvrdno. Smatra se da je znanstveno nemoguće imati sjećanje na trenutak u kojemu je osoba bila bez svijesti. Zbog toga sam 1988. počeo proučavati taj fenomen. Prvo je istraživanje trajalo 1988. do 1992. a drugo od 1992. do 1999. Radilo se o dotad najvećem znanstvenom istraživanju iskustava sruba smrti. Došli smo do zaključka da nema fiziološkog, psihološkog, farmakološkog i demografskog objašnjenja zašto ljudi doživljavaju takva iskustva. Većina iskustava govori o izdizanju svijesti izvan tijela. U toj novoj percepciji pacijent osjeća da se odvojio od materijalnog tijela i promatra ga s visine. Nakon toga može se naći u drugoj dimenziji punoj živopisnih boja, divne glazbe i prelijepih krajolika. Ondje može sresti preminule članove svoje rodbine. Neki osjete kako im se vraća životna snaga i pred očima im se odvrti cijeli život. Svaka misao, riječ i događaj. Kad ljudi vide neke buduće događaje. Zatim dođe do granice u obliku izmaglice, zida ili planine. I ondje može komunicirati sa svjetlosnim bićem ili preminulom rodbinom. Nema znanosti koja bi mogla dokazati subjektivno iskustvo, jer je naša moderna zapadna znanost okrenuta materijalnome, što znači da mora postojati nešto što se može izmjeriti. Međutim, subjektivna je iskustva nemoguće izmjeriti. To je jedna strana problema. S druge strane, tu su znanstvene posljedice. Moguće je dokazati da postoji stanje pojačane svijesti koja uključuje sjećanja, identitet, sjećanja iz ranog djetinjstva i izvantjelesna percepcija beživotnog tijela gledanog s visine. Moguće je dokazati da za to vrijeme u kori mozga nije bilo nikakve aktivnosti. To bi značilo da svijest nije vezana uz tijelo i da je uvijek i svugdje oko nas. Iskustva primatelja transplantiranih organa otvorila su sljedeće područje istraživanja. Nakon operacije, neki pacijenti svjedočili su o promjenama navika te o navodnim sjećanjima i iskustvima koje je imao davatelj. Već dugi niz godina takve slučajeve prikuplja dr. Gary Schwartz. Taj se fenomen javio i kod pacijentice Claire Silvie, koje su presađeni srce i pluća istoga darivatelja. Prije transplantacije vodila je računa o zdravlju i prehrani i bila je plesačica, bila je vrlo vitka. Ali nakon operacije, kad su je novinari pitali što želi, rekla je da bi rado popila pivo, a nikad prije nije pila pivo. Nakon izlaska iz bolnice dobila je strašnu želju za prženom piletinom iz McDonald'sa. Bila je vrlo zbunjena i nije znala što se događa. Pitala se je li to posljedica stresa nakon operacije, nekakva nuspojava ili možda djelovanje sjećanja darivateljevih organa. Pokušala je stupiti u kontakt s darivateljevom obitelji, ali u bolnici joj nisu htjeli dati njihove podatke. Na kraju je ipak došla u kontakt s roditeljima mladića, čije je pluća i srce dobila. Uz ostalo, otkrila je da je mladić obožavao pivo i prženu piletinu iz McDonald'sa. Vozio je motor i poginuo u prometnoj nesreći, a u džepu jakne našli su komadiće piletine. Schwartz predlaže teoriju o povratnim informacijama i staničnoj memoriji. Svaki sustav koji uključuje neku vrstu povratnih informacija, bilo da je riječ o atomima, moždanim ili srčanim stanicama, zadržava te povratne informacije i one ostaju u sustavu. Na taj način sjećanje može ostati pohranjeno u organima i stanicama. Najnovija disciplina koja se bavi istraživanjem smrti naziva se After Death Communication ili komunikacija nakon smrti. Iskustva se odnose na uspostavu kontakta s preminulom osobom bez primjene bilo kakvih rituala. Klinički psiholog Alan Botkin razvio je jednu od takvih metoda. Često je radio s ljudima koji su u stanju duboke depresije zbog smrti bliske osobe. Vrijednost ove njegove metode se zapravo sastoji u tome što pozitivne rezultate postiže apsolutno sa svima. Dakle, potpuno je svejedno da li ste religiozni ili vjerujete u zagrobni život ili ste potpuni ateist. Naime, riječ je o fizičkoj metodi micanja očima. Ona, probat ću vrlo kratko i jednostavno objasniti o čemu se radi. Dakle, pacijent
odnosno ožalošćeni, pokušava se fokusira na lik ili događaj neki koji ima, koji mu je najviše u sjećanju kada je uvezana osoba koja je umrla. I nakon toga slijedi pokrete očima na kojemu sugerira liječnik. U tom trenutku, negdje na rubnom području, prvo on zapravo uspostavlja telepatski kontakt sa osobom, a negdje na rubnom području njegovog vidnog polja, većina njih, čak u 80% slučajeva, i vide lik s kojim razgovaraju. Dakle, riječ je o tome da je ovaj način uspostavljanja kontakta ili komunikacije, koji se zove stručno inducirana komunikacija s umrlima, izazvana od strane liječnika i od strane žive osobe, odnosno živog čovjeka. Drugi način uspostavljanja kontakta događa se spontano, a može biti izazvan i odlukom umrlog. Taj drugi projekt je vezan uz dvoje ljudi, Bill i Judy Guggenheim, koji su napisali i svjetski poznati bestseller koji se zove Pozdrav iz neba. Naime, oni su intervjuirali negdje oko 3300 ljudi koji su imali različite oblike komunikacije s umrlima. Od tih 3300 svjedočanstava izabrali su 335 najdojmljivijih i objavili ih u svojoj knjizi. Vrijednost njihovog rada se sastoji u tome da su oni zapravo omogućili jedan metod, odnosno jednu metodologiju, i napravili su kategorizaciju svih mogućih oblika slučajeva koji se, ja pretpostavljam, događa stotinama tisuća ljudi širom planete. Oni su sve to sveli na 12 osnovnih kategorija kada se to događa. Recimo, da budem jasniji, jedna od tih osnovnih kategorija je osjetilni kontakt. Znači, ljudi osjećaju da netko vas dodirne, a okrenete se, nema nikoga. Ili recimo, mirisni kontakt. To je miris koji se odjedanput pojavi u prostoriji koji samo vi prepoznajete i vežete ga uz umrlu osobu, ali da nitko drugi ne osjeća u toj prostoriji nikakav miris. Ili recimo, naravno, najklasičniji su vizualni kontakti, djelomični ili cjeloviti. Zatim kontakti kroz simbole, gdje vi prepoznajete da određeni simbol koji se pojavi u vašoj okolini nepogrešivo povezujete sa osobom koja vam je bila draga. Zajednički rezultati jednog i drugoga je prestanak žalosti. Znate, kad uspostavite kontakt s umrlim osobama, prvi rezultat je prestanak žalosti. I po meni zapravo najvažnije od svega toga skupa je što je to u oba projekta, prvo oni su masovni, i u ta oba projekta zapravo vidimo, imamo jedno obilje dokaza da život ne prestaje sa nestankom fizičkog tijela. Izravan uvid u postojanje svijesti nakon svijesti pružaju nam ljudi koji tvrde da komuniciraju s umrlim entitetima. Te nam informacije daju najviše odgovora na pitanje o mogućem ustroju astralnog svijeta i života nakon smrti. Also, if I can say, people who very religion. Ljudi koji su bili jako religiozni i koji su vjerovali da je samo njihova religija ispravna, kada umru, bit će sa ljudima koji su razmišljali na isti način. No jednoga dana možda će uvidjeti da tu postoje i druge religije. Da to shvate, nekada im treba tisuće godina, nekada samo jedan dan, a nekada to uopće ne shvate. Ono što mi se najviše sviđa, to je da je sve povezano sa našom slobodnom voljom. Smrt je nešto što smo mi ugradili. To je ugrađeno u nas od našeg rođenja. Da, postoji život nakon smrti, ali možda sama smrt uopće ne postoji. Možda je to samo ugrađeno u nas, nešto u što smo odlučili vjerovati. Pošto su svi ljudi povezani, svi moramo podignuti našu svijest i tražiti odgovore. Nikada ne znate kada će vas smrt uhvatiti. No morate se za nju pripremiti i ukoliko svi radimo na tome, tada smrt možda više neće postojati, a tada nećemo morati prolaziti kroz svu tu bol i svu tu patnju. Ako pogledamo malo šire od ovog našeg zapadnog kruga u kojem živimo, na koji način se smrt promatrala ili kako se prema njoj pristupalo u nekim drugim dijelovima svijeta, u neka druga vremena, u tisućljećima koja su iza nas, znači znatno dužem razdoblju od zadnjih stotinja godina, 200, koliko živimo u jednom ovako znanstvenom okruženju na zapadu? Da, pa paradoksalno je zapravo da se civilizacija koja se razvija tehnološki isključivo i na toj razini zapravo zasniva nekakav svoj ili bazira svoj napredak, se udalji od onih, kako bismo rekli, iskonskih nekakvih saznanja, spoznaja o povezanosti čovjeka sa prirodom, pa i prema tome o spoznajama o smrti, odnosno o životu koji se nastavlja nakon ovog života. Pa tako sve kulture, ali sve kulture imaju u sebi sadržane te iskonske nekakve dijelove jedne spoznaje, a to je da smrt nije kraj. Dakle, da je smrt zapravo nešto, da je tijelo samo odjeća koju odbacujemo i
odlazimo dakle u druge svjetove. Dakle, ta povezanost je ona iskonska koja nama postoji samima. Zato nas intrigira, zato mi tražimo načina kako ćemo doći do nekakvih spoznaja, odgovora. Evo, čuli smo i u ovom prilogu, znanost sama, medicina sama ili znanost sama traži nekakve modifikacije kako zapravo produžiti život. I zašto općenito, zašto uopće produžiti život? Život ima svoj krug, on ima svoj početak i svoj kraj. Dakle, on je cjelovit kao takav, bez obzira kakav da jest. Međutim, zato te predrasude o tome kako bi život trebao izgledati zanemaruje da mi svi koji jesmo ovdje u ovom životu imamo svoje uloge određene. Kao glumci na pozornici mi imamo svoje određene uloge. Način na koji ćemo umrijeti zapravo smo mi na određeni način izrežirali. Kad pričamo o tim starim kulturama i njihovom poimanju smrti, kako je to utjecalo na njihov odnos prema ljudima koji umiru? Na koji način su ih pripremali, na koji način su se odnosili? Gdje je tu bila ta suštinska razlika kad pričamo o metodologiji? Pa kao prvo, ljudi u ona vremena, to je danas isto slučaj, osjete, predosjete svoju smrt kao životinje. Upravo govorimo o toj povezanosti sa sobom, sa svojim istinskim bićem koje je opet povezano sa zemljom, sa prirodom, sa svim pojavama. Dakle, ljudi koji su predosjetili svoju smrt dali su do znanja obitelji ili bližim članovima koji su dakle s respektom, dakle, odnosno jedno poštovanje prema, sad govorim u kontekstu nekakvog prirodnog tijeka, znači starim ljudima koji završavaju svoju životnu stazu i predosjećaju da odlaze, prenose znanje, prenose iskustva i na neki način tješe one koje ostavljaju. Dakle, u ovom našem civiliziranom svijetu, tehnološkom, dakle civiliziranom, naprednom svijetu, pod navodnim znakovima naprednom, postoje određeno otuđenje. Izrazito naglašeno otuđenje, jer postoje ustanove gdje se umire ili vrlo rijetko ljudi umiru kod kuće. Ima, dakako, ali taj kontakt sa osobom koja odlazi i ta veza koja nastaje između osobe koja ostaje i osobe koja odlazi je izrazito bitna. Ali se u našem društvu ona stavlja u drugi plan, ne maruje. Nama živućima je pomalo nelagodno biti kraj bolesnih ljudi. Da, govorim iz vlastitog iskustva, obično se osjećaš nekako kriv, pa nastojiš zaboraviti, pa zaboraviš što ti za 2 dana, posjeti nekog, zaboraviš za 10 dana i tako malo po malo to ide. Da. Umirući ostaje sam. Pa je, ima slučajeva koji nisu rijetki slučajevi, dakle, kod djeteta koji se liječi zapravo oko jedne teške bolesti, kao što je leukemija, recimo, gdje u prvom trenutku, u toj prvoj fazi bolesti dolaze prijatelji, rodbina i tako dalje, okruženje, tješen i tako dalje. Međutim, kako bolest, zapravo niko ne zna kako će ona na kraju rezultirati, kako će završiti, traje i potraje po mjesecima, možda i godinama. Onda se taj krug nekako počinje smanjivati. Sad sam se sjetio jedne učiteljice na jednom simpoziju, ona je govorila o svom učeniku koji je bolovao teško i dugo, i koji je dakako u prvoj fazi te svoje bolesti imao prijatelje oko sebe. Međutim, kako je bolest dalje se razvijala, on je odlazio na terapije, taj kontakt, taj socijalni kontakt i tih prijatelja je bio sve rijeđi, zato je postojala određena nelagoda dolaska i o čemu ćemo sad razgovarati. On je praktički u jednom drugom mediju, mediju bolesti, odnosno mediju nekakvog liječenja, dok su oni dakle u normalnom jednim okolnostima. Međutim, jedan prijatelj mu je napisao pismo i ja se osjećao je tu nelagodu. I ona je pročitala pismo pred nama. Taj dječak je umro. Međutim, on se osjećao prilično onako, kako bih rekao, da ga je povrijedio time što nije dolazio. Ili bilo mu je zapravo nelagodno razgovarati o smrti, odnosno o tome što on proživljava. To je nešto što se kod nas dešava često. Vjerojatno mi ni ne znamo prave informacije, ali ljudi o tome ne govore. Kada pričamo o smrti, što nam ona zapravo govori o stvarnosti, o ovom tvrdom svijetu koji smo zaključeni, na njega smo naviknuti, osjećamo se dobro, čini se da drugo ne može biti. Kao što je rekao Arthur Clarke kad su ga pitali da li vjeruje u razne neobične pojave, rekao je da ponedjeljkom, srijedom i petkom vjeruje, utorku, četvrtkom i subotom ne. To se dosta dobro odnosi na sve nas, ovisno koliko se zaboravimo ili koliko se zamislimo oko neke teme. Na koji način ste počeli promatrati svijet oko nas nakon izučavanja smrti, da to tako pojednostavljeno kažem? Pa da, pitanje je zapravo što je stvarnost.
Stvarnost je isto tako kad mi sanjamo i proživljavamo nekakve situacije u snovima, ne razmišljajući o tome da li jest ili nije stvarnost. Ako jedino ne dođemo u situaciju da, ne znam, poletimo ili da vidimo, ne znam, nekakav jedrenjak koji plovi nebom, jel? Ali u principu dobro je pitanje što jest stvarnost. Jer ono što mi znamo od kvantnih fizičara danas jest da je sva materija zapravo energija. Dakle, energija se mijenja. Prema tome, onda logično je pitanje, odnosno konstatacija, mi smo također energija. Dakle, naša percepcija i naš doživljaj svijeta je isto tako promjenjiv i relativan. Ne bismo se baš mogli na njega osloniti, znači. Pa ne bismo se mogli osloniti, pogotovo ako a to su iskustva i u knjizi, i iskustva ljudi koji su doživjeli kliničku smrt, kad su sebe doživjeli, dakle, kao tijelo i kao nešto što nije tijelo. A jest tijelo, međutim, daleko finije. Vaša tema, jedan lajtmotiv koji se provlači kroz izučavanje smrti, nije ovako samo, nije to samo akademsko izučavanje, to je pomalo i nazvao bih ga aktivističko, jer se upravo bavite zapravo pišete o tabuiziranju smrti u našem društvu. Pa kad biste imali čarobni štapić u ruci, koje biste promjene napravili, na koji način zapravo bismo mi svi trebali naučiti ili mogli komunicirati s umirućima, pristupati smrti u školama, u udžbenicima. Što nam udžbenici nude o smrti danas, što bi nam mogli nuditi? Kako bismo uopće mogli pomake napraviti? Kad bi sve bilo tako lako da možete napraviti što god hoćete? Da, to je zanimljivo pitanje i to je jedna zapravo zamka. Jer s jedne strane zapravo možda ne bih mijenjao ništa. Jer je upravo onako kako treba biti. S druge strane, ni ova knjiga, niti vi, ni ja nismo tu slučajno. Prema tome mi reagiramo na život, onakav kakav je, odnosno kakav je ispred nas. U svakom slučaju, edukacija je potrebna. Život sam po sebi nosi edukacija. Kako vrste edukacije? Krenimo recimo od škole i udžbenika iz biologije, recimo. Ja sam bio na poticaj predsjednice Hrvatskog društva za hospicij, doktorice Anice Jušić. Eto, njena ideja je bila da počnem, budući sam radio u školi, u osnovnoj školi, da napravim nekakav projekt na temu smrti. A kao likovnjak ja sam to mogao napraviti zato što teme koje mogu birati za nekakav likovni problem mogu biti stvarno raznovrsne. I taj prvi kontakt sa djecom na tu temu bio je za njih prvo šokantan, ne za sve, ali šokantan. Ja sam tijekom procesa rada i razgovora otkrio da mnoga djeca jesu razmišljala i doživjela nešto na tu stranu. Međutim, zašto šokantan? Zato što je to tema, tabu tema, dakle, koja se ne govori, ne piše, ne čita, niko s njima o tome ne razgovara. Da, kao što ste rekli, rođenje je do detalja opisano u svim knjigama. Absolutno. Ali o smrti nema ni riječi. Na predmetu biologije imate o tome, možda je o etici, vjeronauk, rođenje i smrt se spominje negdje, međutim, samo onako uzgred. Ali šta je sa ljudima koji umjeru, šta je sa starim ljudima, kako se doživljava, šta se dešava zapravo? Ja sam jednom bio zamoljen da napišem nekakav članak ili nekakav uvodni tekst vezano za udžbenik koji bi bio za više razrede, 7. i 8. razred osnovne škole iz predmeta biologija, gdje bi zapravo se natuknula tema o smrti i umiranju. Dakle, to je eto već nekakav pomak. Međutim, ja nisam vidio udžbenik niti jedan koji je o tome nešto napisao, što je opet govori o našem odnosu, odnosno odnosu društva prema takvim temama. Dakle, čak i u školi gdje je prostor, gdje se zapravo treba nešto učiti, ako ništa drugo, osvijestiti određenu problematiku. Ako se tako slobodno može govoriti o seksualnosti, u čemu je razlika zapravo? Kako bi to zapravo trebalo izgledati? Ja pokušavam sebi predočiti neku vrstu edukacije ili neku vrstu prenošenja znanja o tome kako komunicirati s nekim umirućim. Pretpostavljam da to kreće prvo od osnovne postavke, što je uopće smrt jest, koja je naravno bitno drugačija u ovom našem razgovoru i onom što pišu u enciklopediji. Kakav se tu pomak može napraviti? Uvijek se na put kreće s jednim korakom, pa... Da. Pa ja ne vjerujem baš u sve priručnike. Odnosno, ne vjerujem da se može napisati priručnik baš za svaku stvar. Živjeti ono što, odnosno osoba koja ima takve osjećaje, odnosno koja na neki način iznutra, ajmo reći, educirana ili nosi nekakva saznanja i sposobnosti, mogućnosti da daje neke informacije, dovoljno je samo reći da u situacijama kad ste uz nekog umirućeg, da budete s njim. Samo prisutnost.
Dakle, ono što će iz tog proizaći, dakle, nekakav impuls, dakle, ono što mi smo zapravo kroz svu tu edukaciju, sustav, zaboravili sebe doživljavati. Mi ispunjavamo formulare, pišemo testove, radimo zadatke koji su nam zadati. Međutim, kroz sve to... To rade strojevi. Tako je. Ne pratimo sebe kroz taj proces. Što doživljavam, što razmišljam, kako se osjećam u tom trenutku. I što zapravo meni to znači, za mene. Jel? Prema tome, ja sam za ono u jednu klasičnu školu. Dakle, biti uz nekoga, čuti, osluhnuti i... dobiti mogućnost čuti informacije. Evo, ovo je mogućnost da se informacije čuju. U razgovoru koji prethodio mi se spomenuli ste da osoba postaje kompleksnija kada ima iskustvo i kada se zapravo imala priliku nositi sa nekom situacijom umiranja. U kom smislu ste to mislili? Osoba koja prati nečije umiranje ili osoba... Osoba koja prati. Pa, vrlo jednostavno, zato što smrt, dakle, je nekakav završetak tog kruga koji se opet nastavlja negdje, ali uvijek ste navedeni da razmišljate o vlastitoj smrti. U onom trenutku, iskustvo vlastitoj, dakle, ono što je dr. Lomel rekao, ne postoje nekakvi znanstveni načini da se subjektivnost zapravo dokaže, odnosno izrazi. Dakle, to je doista subjektivno. Na neki način, kogod spominje smrt, uvijek spominje život. Ma da. Kako na naš život utječu spoznaje o smrti i skidanje tabua s te teme? Kako je na vas utjecalo? Da, ja sam imao jedno iskustvo gdje sam zapravo doživio komadić te realnosti, gdje nema vremena, gdje nema briga. Dakle, to je bio doista jedan djelić nekakvog iskustva, što je sve ovo ostalo samo potvrdilo o čemu se radi. I to mijenja već percepciju, doživljaj života, doživljaj općenito nekakvog problema koji je nama svakodnevno ili možda životni problem predstavlja, zapravo da ga pokušamo pogledati iz jedne druge perspektive, da se udaljimo, odnosno odmaknemo. I naravno da smrt je samo su druga vrata. Mogli bismo reći, ako skužimo smrt, život postaje lakši ili... sam negdje pogriješio. Pa svakako da, svakako da. Svakako da, ono što je poznato je recimo da vjernici, oni ljudi koji vjeruju, lakše se suočavaju sa smrću nego oni koji su, ne znam, ateisti ili nemaju nikakvu predodžbu. S druge pak strane, to može biti opet i neka vrst prepreka. Jer, ljudi svi očekuju nešto. Ono što vjeruju, dakle, očekuju, imaju određene pretpostavke, slike, što može biti prepreka za nekakav cjelovit doživljaj onog što slijedi. A nekako je lakše živjeti kada znaš da ti se zapravo ništa ne može dogoditi. Absolutno. Koliko god nam je to teško prihvatiti. U tom slučaju, rekao bih da je bilo ovo sve za danas, ali neću. Naravno, nastavak ćete napraviti vi razmišljajući o temi. Draženu Jerabeku hvala što je na trenutak razmaknuo zidove od magle. Nema sumnje, prije ili kasnije svi ćemo ih razmaknuti. Ali zašto čekati da prođu silna desetljeća do tog trenutka i da živimo u iluziji da su ti zidovi svijeta oko nas tako čvrsti da baš ne postoji ništa drugo iza njih. U svakom slučaju, to je za one strpljive. Mi ovdje to nikad nismo bili. Želim vam sve najbolje, doviđenja i lako noć.